treći sajam, kao što već svi naši građani znaju i nadam se da su dovoljno obaviješteni. To je jedna dobra ideja i jako mi se dopada kako postoji, znači već treću godinu zastupno normalno da učestvujemo. Razlog je u stvari razlog našeg postojanja, zato što rasadnik postoji upravo za ovakve manifestacije. Naš rasadnik raspolaže sa velikim brojem biljaka, raznovrsnih, i u našem rasadniku je uglavnom domaća proizvodnja. Tu nema nabavke, nema uvoza, to je sve znači domaća proizvodnja. Nama je druga godina. Znači, bili smo prošle godine prvi put na poziv naših prijatelja iz AD Komunalca. Ove godine smo baš sa radošću prihvatili i u suštini da predstavimo sam naš rad koji mi radimo. Evo nešto ukratko, šta možete reći? Pa, ženska zadruga je osnovana 2016. godine i dosta smo se bavili održavanjem higijene, mi to i dan danas radimo, ali pokazalo se potreba da se proširi asortiman i već neke dvije godine smo pokrenuli priču sa začinskim aromatičnim biljem. Ovdje nam je manji dio, jer stvarno ne možemo sve da iznesemo, na našu žalost. Ovdje imamo čak prikazane i neke proizvode koje smo počeli da pravimo, da recimo sušimo nanu, da sušimo rozmarin i da sušimo matičnjak i da pokušavamo napraviti čaj. Napravili smo začinske soli i nešto sad najnovije što smo napravili, to je čaj za kupanje. Koliko su ljudi negdje zainteresovani za prirodne proizvode? Pa, posle korone se pokazalo da su suštine baš sve više počeli da se okreću prirodi, da počinju da i da sade začinsko aromatično bilje, da oni nešto prave, ali generalno su počeli sve više da se obraća pažnja na što prirodnije proizvode, na zdraviju hranu, uopšte sam neki povratak prirodi. Treći put smo na sajmu, za mene lijepo druženje, razmjena iskustava, da pokažemo svoje proizvode. Sve podsjetimo, prvi sajam cvijeća kad je počeo, Dajana je jedan od pokretača. Pa jeste, to je ona izrazila želju, da kažemo, nama je to rekla i uz malu pomoć tako gradske uprave i ljudi tamo koji su je podržali, ona je uspjela. Ispred malih baštovana koji se održavaju u Bijeljini, Banja Luci od utorka u istočnom Sarajevu. Ovom prilikom smo organizovali povodom dana cvijeća, odnosno sajma cvijeća, malu radionicu za djecu gdje će djeca da učestvuju ne samo mali baštovani nego i sva druga djeca koja se nađu u parku. Presađivat ćemo biljke, tako da će biti jedna mini radionica. Druga godina zaredom u Bijeljini, je li tako? Druga godina zaredom u Bijeljini, treća u Banja Luci, prva u istočnom Sarajevu. Koliko su negdje djeca zainteresovani? Koliko rado prihvataju to što ih bilo? Pa prihvataju i čak ostaju i po dva časa, pošto mi održavamo časove u sklopu poljoprivredne škole, imamo našu malu bašticu i radionice se odvijaju dva puta sedmično, u trajanju po sat vremena, tako da zadovoljna sam, ove godine mnogo više ima prijavljenih kandidata, što bi rekli, od 3 do 10 godina, mada ima i mlađih i starijih. Nama je izuzetno drago da ove godine treći put obilježavamo naš sajam cvijeća i isto tako nam je izuzetno drago što je odziv ovoliki. Ove godine smo promijenili lokaciju, nalazimo se u gradskom parku, sve u skladu nekako sa prirodom. Iskoristila bih također ovu priliku da se zahvalim kolegama sa Zelene pijace i gradskog zelenila koji su uložili velike napore da danas ovaj sajam izgleda ovako kako upravo sada izgleda, tako da im se još jednom ovom prilikom zahvaljujem.
Danas se očekuje bogat program edukativnog sadržaja. Imamo predavanje 18 časova. Predavači su sa Poljoprivrednog fakulteta. Teme su izuzetno aktuelne, tako da pozivam sve zainteresovane gledaoce da dođu 18 časova u Gradski park na edukaciju koja će biti ovom prilikom i održana. Koliko izlagača, što se možemo vidjeti? Ove godine imamo 20 izlagača. Možemo vidjeti zaista veliku ponudu koju Semberija inače ima. S obzirom da je ovo jedan poljoprivredni kraj koji se može pohvaliti sa bogatom ponudom, isto tako možemo vidjeti šta je to što ovi ljudi rade tokom cijele godine, a plodove i rezultate svog rada upravo mogu da pokažu u ovo doba godine i na ovom mjestu. Koliko je značajan sajam za sam grad? Sajam za sam grad je izuzetno značajan. Prepoznati smo i od strane regije, barem što se tiče medija, a kao izlagače računamo da ćemo sljedeće godine napraviti jedan iskorak veći, tako da ćemo pokriti možda cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ima je ovo izvor egzistencije koji uzgajaju ljudima koji uzgajaju cvijeće, kompletne porodice su uključene. Upravo tako, ovdje ćete vidjeti kako jedna porodica funkcioniše. Da bi ona ovako funkcionisala, mora da postoji jedno zajedništvo, a oni će danas upravo pokazati kako to izgleda, jer je ovo bukvalno rezultat njihovog rada. Ovako, kao prvo želio bih da pozovem sve građane i ljubitelje cvijeća i baštovanstva da danas dođu, danas i sutra dođu ovdje u park, da pogledaju, jer sigurno mogu svašta pronaći za sebe, za svoje uređenje dvorišta, za svoje bašte i ostalo. Također, u proteklih 10 godina svjedoci smo da je proizvodnja cvijeća na području Semberije preuzela veliki primat i da proizvodnja cvijeća na području Semberije ima značajan privredni potencijal. Cilj ove manifestacije je svakako da promovišemo grad Vilnu kao grad zelenila i da podržimo naše proizvođače cvijeća, proizvodnju cvijeća koja u današnje vrijeme nije ni uopšte lagna. Evo već treću godinu za redom grad Vilna u saradnji sa AD Komunalac Agrarni fond organizuje sajam cvijeća. Semberija je poznata po proizvodnji povrća i žitarica, ali ovo što danas vidimo ovdje u Gradskom parku na trećem sajmu cvijeća, s pravom možemo da kažemo da ima Semberija također ima potencijal da bude poznata također i po proizvodnji cvijeća. Moram da kažem da zaslužuje mnogo veću podršku kako od lokalnog nivoa i od svih nivoa vlasti. I ove godine, upravo prepoznavajući značaj ove proizvodnje, mi ćemo ove godine kroz pravilnik, kroz posticajima uvrstiti i ovu proizvodnju, gdje ćemo u skladu sa svojim budžetskim sredstvima pomoći ovu vrstu proizvodnje kako bi ona rasla i širila se i Semberija bila poznata i po ovoj, vrsti proizvodnje. Imali li sad posticaja kakvi za proizvođače cvijeća? Kroz pravilnik za 2023. uvrstit ćemo ovu proizvodnju cvijeća, vidjet ćemo samo kako i na koji način, ali će značajnija podrška već uslijediti prva godina, s obzirom da do sad nije bilo jedne godine, nije financijska podrška bila kad je ova vrsta proizvodnje u pitanju. Reći nam cilj manifestacije, broj okupljenih, da li postoje neke nagrade? Da. Imamo ove godine 20 proizvođača koji su ovdje izložili u Gradskom parku, za razliku od prošle godine gdje smo bili prošle i pretprošle na Gradskom trgu. Ovo je možda malo prirodniji i ljepši ambijent. Imamo nagrade za učesnike, prva, druga i treća nagrada za najljepše uređen štand. Prva nagrada je 500 konvertibilnih maraka, druga nagrada 300 i treća nagrada 200 konvertibilnih maraka. Također moram da napomenem da za sve učesnike obezbedit ćemo po 150 maraka za svoje učešće, za njihov trud koji su izdvojili svoje vrijeme i došli ovdje da izlože i uljepšaju naš grad. I zato u želju da i narednih godina imamo što veći broj izlagača,
još bogatiju ponudu i nadam se još ljepše vrijeme, proglašavam ovaj sajam cvijeća otvorenim. Još jednom hvala.